Na današnjoj sjednici općinskog vijeća Srebrenik usvojen je nacrt odluke o zoning planu poslovne zone Tinja Gornja, čijom gradnju bi se trebali stvoriti preduslovi za značajnija ulaganja u Srebreniku. Iako postoji interes mnogih privrednika za investicije na području ove općine, veliki problem do sada je bio nedostatak adekvatne lokacije, odnosno zemljišta za izgradnju poslovne zone. S obzirom da se ona nalazi na određenim četvoromeđi, možemo reći tako, opština Tuzle, Lukavca, Čelića i Srebrnika, i s obzirom na određene infrastrukturne projekte koji će se voditi u budućnosti kad je u pitanju autocesta ili brza cesta Tuzla-Brčko, koja je u bliskom kontaktu sa tom industrijskom zonom, a na tom dijelu će se naći i silazni dio sa te ceste za općinu Srebrnik. Drugo, na ovaj način stvaramo određene preduslove da mi možemo krenuti u određene infrastrukturne projekte kada budemo usvojili ovaj zoning plan i na taj način stvoriti određene preduslove za sve privredne subjekte koji su zainteresovani da grade i ulaže na području općine Srebrnik. Na sjednici vijeća zeleno svjetlo je dobio i program rada općinskog vijeća za ovu godinu. Fokus ovogodišnjeg rada je stvaranje ambijenta za brži privredni razvoj, zatim poboljšanje zdravstvenih usluga, odnosno proširenje kapaciteta Doma zdravlja Srebrenik i ambulante u Dubokom Potoku. Također u planu je i konačno rješavanje dugogodišnjeg problema vodosnabdijevanja u nekoliko srebreničkih mjesnih zajednica. Fokus je u vodosnabdijevanju, s obzirom da značajan dio opštine Duboki Potok, Tinja i Podarašje, nemamo kvalitetno rješenje vodosnabdijevanje. Prioritet svih prioriteta je kretanje određene projekte kada je u pitanju vodosnabdijevanje za ta tri mjesna područja, uz normalno i ostala mjesna područja na području Srebrenik koja su ugrožena. Prihvaćen je i izvještaj o radu i poslovanju Doma zdravlja Srebrenik za 2017. kao i izvještaj o radu Gradske apoteke, Centra za socijalni rad te javne ustanove za odgoj i obrazovanje djece preškolskog uzrasta Srebrenik za proteklu godinu.